zaista jedan sjajan projekt i sjajan danas izvedbeni dio ove priredbe naših novih prijatelja. Evo, za početak, što će sadržavati mjere koje ćete predstaviti u četvrtak? Ja sam jučer najavio, mjere se u ovom trenutku finaliziraju, kao što smo inače radili, mjere su cjelovite. Ići će za tim da pomognemo svima onima kojima je ovim okolnostima ekonomske i energetske krize. To naravno potrebno da održimo standard naših građana, a malo ćete se strpiti vi, hrvatska javnost, za cijeli paket koji ćemo predstaviti u četvrtak. Mi ćemo ga, kao što to smo činili do sada, predstaviti idući tjedan, ne samo parlamentarnoj većini, nego i našim partnerima, sindikatima, umirovljenicima, županima, gradonačelnicima, općinama, cijeli proces i tehnologiju koju smo, nažalost, zbog stalnih kriza i tekako usložili. Hoće li dalje ići subvencije za struju ili će neki ostati bez? Srpit ćete se malo, hoće to sve reći. Ako se proširjava lista proizvoda se zamrzne cijena, a to nas isto građane zanima. Sve ćemo reći. Ništa malo nastupni prije. Pa nema potrebno. Znači, već je to izaći u mediji, ima drugi koji govore više ima nego ja. Može li se oporezivati marže velikih trgovaca i onih u turističkom sektoru? Oporba tvrdi da može... Ovo je bijeli galeb, dobro. Možda ako budete konkretni u odgovorima. Šalim se. Može li se oporezivati marže velikih trgovaca i onih u turističkom sektoru? Oporba tvrdi da može, a da vi to ne želite učiniti. Da neka kažu kako, vi to imate porezno. Neka nam daju jedan primjer, mi smo više imali jedan vrlo dugi temeljit sastanak koji je bio posvećen pitanju inflacije. Na njemu je bio i guverner HNB-a, bio je ministar financija, bili su svi nadležni ekonomski ministri u vladi i nitko od tih koji su na sastanku još nije saznao koji je to porezni oblik na koji oporezuje marža. I budimo tu konkretno, prošle godine imali smo sličnu situaciju, upravo je vlada bila ta, a ne oporba, koja je, kao što znate, donijela zakon o dodatnom porezu na dobit, a iz tog dodatnog poreza na dobit uprihodili smo 235 milijuna eura, a ta sredstva smo sva plasirali onima kojima je to